Gradski prijevoz putnika od 1. svibnja ima novi cjenik i novog direktora. Prednosti novog cjenika su, kažu odgovorni, socijalna osjetljivost, pravičnost, dostupnost i prilagodljivost. A pri izradi se pazilo na nezaposlene, umirovljenike i korisnike socijalnih iskaznica. Za zaposlene pak GPP uvodi i novu takozvanu godišnju opću karticu. Po prvi put je u jednoj gradskoj tvrtki proveden natječaj za mjesto čelnog čovjeka, te za novog direktora izabran Mario Šapina, koji je svjestan teškoća u kojima se GPP nalazi, ali ih ne smatra nerješivima. Najavljujući neke od prvih poteza koje će poduzeti, pozdravio je i ideju otvaranja GPP-a kao stanice za tehnički pregled vozila. Gradonačelnik Ivan Vrkić ovom je prigodom podsjetio kako će se kroz servis službenih gradskih automobila u GPP-u godišnje uštedjeti oko 3,5 milijuna kuna. Kako je najavljivano kada su radovi započinjali izgradnja dionice 9 sjevernog kolektora, uz koju je išlo i uređenje dijela šetnice uz zimsku luku, u samoj završnici. Tijekom prije podneva asfaltirani su posljednji metri u blizini spomenika Picassu, dok je onaj gornji dio, na kojemu su tijekom ljeta terase ugostiteljskih objekata, u potpunosti popločen kako bi ovaj dio šetnice dobio novu vizuru. Naime, za razliku od dijela ispod kojeg se nalaze cijevi novog kolektora i koji je financiran kroz projekt Osijek, ostatak uređenja financiran je iz gradskog proračuna. Riječ je o površini od približno 1200 četvornih metara, čije uređenje koštalo nešto više od milijun kuna. Vlasnici ugostiteljskih objekata izrazili su zadovoljstvo ovim potezom, rekavši kako su i oni odlučili investirati u novi namještaj za terase, te tako dodatno uljepšati spomenuti prostor. U Vukovaru je održana konferencija Mreža mladih poduzetnika, druga je to od tri konferencije koje pod motom Pokrenimo ideje zajedno za cilj imaju otvoriti dijalog između donositelja odluka i mladih koji žele postati poduzetnici. Mladi se u Hrvatskoj ne odlučuju često na pokretanje vlastitog posla, što dokazuje i podatak kako je tek 3% poduzetnika početnika. 80-ak sudionika konferencije imalo je prigodu tako izravno se susreti s mladim poduzetnicima u Hrvatskoj, koji svojim uspjehom pobijaju negativnu statistiku. No i oni su istaknuli kako pokretanje posla ima niz barijera, poput velike administracije te različitih odgovora na iste upite unutar istih institucija, što sve otežava. U Vukovaru je počeo program obilježavanja Dana grada Vukovara koji se slavi 3. svibnja i to u tradicionalnim 16. po redu cvjetnom korzu pod sloganom Mladost i radost Vukovara na središnjem gradskom trgu. Okupilo se 250 polaznika vukovarskih vrtića, a povorka djece kostimirana u cvjetne uzorke prošla je ulicama od Hrvatskog doma do Trga Republike Hrvatske, predvođena mažoretkinjama grada Vukovara i članovima dobrovoljnog vatrogasnog društva. U prigodnom programu na trgu sudjelovali su mažoretkinje, plesna skupina Mamba i učenici osnovne škole Dragutina Tadijanovića, a dramsku igru Plesna haljina žutoga maslačka izvele su odgojiteljice vrtića. U 30. kolu Max TV prve lige nogometaši Osijeka gostuju u Splitskom parku mladeži gdje će ih ugostiti petoplasirana momčad Splita. Bijeloplavi u Split odlaze nakon prvenstvene 2-1 pobjede ostvarene u posljednjim trenucima domaćeg susreta sa Zadrom kojega su bodovno sustigli te mu prepustili posljednje mjesto na tablici. Trener Osjećana Ivo Šušak ne može računati na Matasa zbog 3 žuta kartona te ozlijeđene Kurtovića, Vukobratovića i Platera. Osjećani se nadaju bodovnom plijenu i zbog umora suparnika, jer je Split prije samo 2 dana igrao polufinalni susret i plasirao se u finale Kupa Hrvatske preko Hajduka. Susret Splita i Osijeka na rasporedu u subotu od 17 sati. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivo na oblaku, ujutro u unutrašnjosti ponegdje i kratkotrajnu maglu. Uz povremeno više oblaka mjestimice može pasti malo kiše. Puhat će slab i umjeren, u gorju povremeno i jak jugozapadni vjetar. Temperature će biti na današnjim razinama, najniža jutarnja od 5 do 10, a najviša tijekom dana kretat će se većinom između 18 i 23 stupnja Celzijeva.